Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Dobrodošli u još jednu Otvoreno Hrvatske televizije. Jesu li kazne za prekršitelje epidemioloških mjera drakonske ili preblage u usporedbi s drugim europskim zemljama? Tko će ih i kako provoditi? Hoće li se stvarno poticati denunciranje susjeda koji ih krše? Što sadrže izmjene zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti? Zadiru li u ljudska prava i mogu li se donositi natpolovičnom saborskom većinom? To analiziramo večeras u Otvorenom, u kojem gostuju Sabina Glasovac. Dobar večer. Ivan Ćelić. Dobar večer. Krešimir Lujetić. Dobar večer. Davor Posilović. Dobar večer. I Marija Selak Raspudić. Dobar večer. A uvodni prilog pripremila je Tamara Marković. Nenošenje maske ondje gdje je to obvezno ili pak nepravilno nošenje više neće proći nekažnjeno. Predloženim izmjenama Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, koje još treba prihvatiti Hrvatski sabor, propisuju se stroge kazne. Za prekršaj fizičke osobe propisuje se novčana kazna u iznosu od 500 kuna u slučaju nepridržavanja mjera propisanih ovim zakonom. Uvjereni smo kako većina naših sugrađana dobro razumije ove okolnosti u kojima se nalazimo, ali isto tako mislim da nam je ovakav alat nužan s obzirom da određeni neodgovorni pojedinci ugrožavaju zdravlje i drugih. Druženje više od 10 osoba u stanu njegova bi vlasnika moglo stajati od 5 do 10 tisuća kuna. Policija neće samo inicijativno ići u potragu za kućnim zabavama, nego će dolaziti po prijavi građana. Nasilnih ulazaka bez razloga ističu neće biti. Ali sigurno ne da će upadati u nečije stanove i brojati koliko je tamo ljudi. Nije to poanta. Poanta je zapravo da se otklone te situacije i da svi skupa djelujemo edukativno prema građanima. Ako osoba ne bude surađivala, za provjeru i ulazak u stan postoji i drugo rješenje. Kada bi osnovana sumnja bila takva da se radi o nekom prekršaju ili kaznenom djelu, gdje mi izvidima dođemo do osnovanosti sumnje koje opravdavaju takvu mogućnost, u pravilu će se tražiti sudski nalog. Ali to je ona krajnja mjera. Za pravne osobe koje se ne budu pridržavale mjera, kazna će biti od 10 do 40 tisuća kuna. Svi kojima kazna bude napisana, unutar 3 dana moći će platiti 50% iznosa. Svrha novčanog kažnjavanja je obuzdavanje crnih brojeva. Mislim da bi bilo puno lakše i sve bi mi to prebolili lakše da se ljudi pridržavaju. Apsolutno, da. Ako postoji zakon da se njega treba se pridržavati i kažnjavati, i to malo deblje kazna. I neka ljudi počnu vjerovati, oni ništa ne vjeruju da nema korone, neka malo više slušaju doktore i sestre. Predložene izmjene zakona u dnevni red i na saborsku raspravu mogli bi doći sutra. Najveća oporbena stranka izmjene neće podržati ako se ne budu donosile dvotrećinskom većinom. SDP mora prvo vidjeti zapravo obrazloženje vlade, ali sigurno nećemo dati našu ruku za to da se zadire u ustavna prava građana na način da o tome glasa, odnosno odluči većina prisutnih u sabornici ako se zadovolji kvorum. Bez aktiviranja članka 17 Ustava upitna je ustavnost novih mjera i kazni, poručuju iz Mosta. Od vlade traže podnošenje izvješća o radu stožera. Mogu ovdje najaviti da je cjelokupna opozicija stala iza tog zahtjeva Mosta i da će vrlo vjerojatno idući tjedan taj naš zaključak biti na raspravi. Čelnik Domovinskog pokreta smatra kako će kažnjavanje građana izazvati veliko nezadovoljstvo. Postoji vrlo jednostavan način kako se upravlja takvim situacijama, a to je da onaj ko vodi svojim primjerom pokazuje kako to treba raditi. Znači, ako si dirao Đokovića, onda odeš 2 tjedna u samoizolaciju i pokažeš svojim primjerom. Ako može premijer, pa će ljudi kazati, aha, možemo i mi. Provođenje mjera uz policiju kontrolirat će i pripadnici civilne zaštite i inspektori, koji će u slučaju da netko ne želi dati osobnu iskaznicu na uvid zvati policiju. Nove strože mjere uvedene su i na hrvatskim granicama. Svi građani Europske unije, pa i hrvatski državljani, moraju imati negativan test na koronavirus kako bi mogli ući u zemlju. Državljani trećih zemalja u Hrvatsku mogu ući samo u iznimnim okolnostima. Ako neće imati negativan PCR test, takvim putnicima će se odrediti mjera samoizolacije. Oni kad dođu u mjesto u kojem će provesti samoizolaciju mogu napraviti PCR test i nakon dobivanja negativnog nalaza javiti se teritorijalno nadležnom epidemiologu.
a u Europskoj uniji kazne odavno nisu novost. Ako u Italiji nemate masku, to bi vas moglo stajati između 400 i 1000 eura, na što one koji putuju upozorava i Hrvatsko ministarstvo vanjskih i europskih poslova. U Njemačkoj visina kazne varira od pokrajine do pokrajine. Tijekom proljetnog zatvaranja bile su u rasponu od 15 do 150 eura, a najstroža je bila Bavarska. Zbog velikog broja zaraženih donijet će se još oštrije mjere. Obveza nošenja zaštitnih maski pojačat će se u svim središtima gradova gdje je veća koncentracija ljudi. U Francuskoj je kazna za nenošenje maski u javnim zatvorenim prostorima 135 eura. U Velikoj Britaniji kazne se kreću od 60 do 200 funti. Ovi prosvjednici u Londonu život bez maski žele odmah. Pandemija je obmana. To je maska kako bi se resetirala svjetska ekonomija. Upravo zbog ovakvih stajališta Svjetska zdravstvena organizacija upozorava da će se virus, ne shvatili ga se ozbiljno, nastaviti širiti. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje: jesu li kazne za prekršitelje epidemioloških mjera prestroge ili preblage? Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Ajmo krenuti od aktualnog stanja. Doktore Lujetiću, 75 mrtvih danas. 91. su liječnici dragovoljci išli na front. Danas liječnici dragovoljci odlaze na COVID odjele bolnica. Vi ste gastroenterolog koji je ostavio Sveti Duh i otišao prije 3 tjedna, je li tako? Da. U COVID bolnicu u Dubravu. Sad ste tamo. Kakvo je stanje tamo? 20 ljudi na dan tamo umire od da, od evo odgovorit ću vam kakvo je stanje tamo. Dopustite mi samo da kažem da su zadnja 2 dana iznimno tužna za hrvatsko liječništvo. Jučer nas je potresla vijest o tragičnom preminuću kolegice bolničke liječnice u Zagrebu, a danas dodatno rastužila vijest o prvoj smrti radno aktivnog liječnika koji je bio, dakle, obiteljski liječnik u Slavoniji. On je preminuo od koronavirus infekcije. Izražavam sućut ovim putem i obiteljima i njihovim suradnicima. Teško je govoriti u tom trenutku, međutim, kad spominjete Dubravu, tamo su stotine liječnika, medicinskih sestara, zdravstvenih i nezdravstvenih djelatnika iz svih zagrebačkih bolnica svakodnevno u borbi za ljudske živote. 75 danas, 74 jučer, velike su to brojevi. Kad gledam i osobno u Dubravi, svo medicinsko osoblje daje sve od sebe i nadljudskim naporima se bori za svaki život. Prizor od 450 do 500 pacijenata koji se bore za udah, koji se bore za kisik, koji se bore za dah za još jedan dan života, prizor je koji nije vidio niko od nas. Preko 20 godina sam u kliničkoj medicini, vidio sam puno teških bolesnika. Međutim, ovakve prizore niko od nas nije vidio. Gledajući Dubravu, koju ste spomenuli, i gledajući druge građane u našoj zemlji, kao da živimo paralelne svjetove, paralelne živote. Želim reći da je opasnost od virusa tu, da su brojevi iznimno visoki i da su liječnici i drugi zdravstveni radnici u samoj opasnosti zbog svojeg posla koje obavljaju od zaraze, dakle od pogibelji, ali izloženi jednom stresu kakvom također nismo doživljavali u profesionalnoj karijeri. Mislim da se u tom smislu i opća javnost i građani, dakle svako od nas treba učiniti ono što može kao odgovoran pojedinac da smanji širenje infekcije, a naravno zdravstvena administracija i da pruži psihološku podršku samim zdravstvenim djelatnicima. Gospođo Selak Raspudić, i vi i suprug Nino Raspudić ste preboljeli koronavirus, odnosno COVID-19. Mladi ste ljudi u naponu snage. Kako je to prošlo? Pa bitno drugačije kod svakoga od nas. Dakle, ja sam prošla relativno lagano. Imala sam nekoliko dana povišenu temperaturu, izgubila sam njuh i okus. Jednako tako je naša beba prošla najblaže, mogu reći. Ona je samo jedan dan imala malo povišenu temperaturu. Dok je suprug, koji je inače vrlo zdrav, možda i zdraviji od mene ako gledamo koliko ko ima viroza, najteže prošao. On je nakon što tjedan dana nije uspio skinuti temperaturu, završio s obostranom upalom pluća sa srednje teškim simptomima. Na kraju je i jedno kraće vrijeme primao kisik i bio je u bolnici. Primao je kisik? Onaka gromada čovjek? Da, primao je kisik, da. Kako se sad osjeća, bolje? Pa to je jedan proces. On sada svakako je bolje i želio se što prije vratiti svojim aktivnostima. Premda ne mogu reći da on još uvijek u onoj punoj snazi, jer kao što znaju oni koji znaju kakva je bolest upala pluća, dakle, treba nekog vremena da pluća opet počnu funkcionirati u punom kapacitetu. Što vi onda kažete na ove kazne koje se sad uvode?
Rekla bih da ovo nije trenutak u kojem se oporba treba suprotstavljati vladi na isključivo kritički način. Ovo je trenutak u kojem treba nuditi konstruktivna rješenja, u kojem prvenstveno treba podnijeti izvješće Saboru uopće o radu stožera da vidimo što se do sad učinilo. Ne da bismo kritizirali, nego da bismo analizirali što možemo bolje napraviti. U tom smislu, kada govorimo o ovim trenutno kaznama, nije pitanje kolike kazne, nego je pitanje argumenata, analize i statistike koje potkrepljuju unošenje ovakvih mjera. Primjerice. Takve mjere postoje u cijeloj Europi. Da, ali budući, pa upravo zato, s obzirom da mi već sada prema mnogima kasnimo, u svakom slučaju uvodimo ih nakon što su ih mnoge zemlje uvele, treba potkrijepiti ovo što sada uvodimo analizom podataka kakva je situacija u drugoj zemlji i koje su točno mjere tamo uvedene i na koji način su one doprinijele poboljšanju epidemiološke situacije. Jeste vi onda za ili protiv? Drugo, sada ću reći drugo, ono što građani očekuju, to je da im se objasni koje su to brojke koje dovode do pooštravanja mjera, jednako kao što je bitno koje su to brojke koje će dovesti do njihovog smanjenja. A ne da sada, kao što sada imamo dojam, da se radi isključivo o nečoj samovolji. Zašto 2000 zaraženih ljudi ili 3000 nije znak za alarm, a 4000 je? Tko o tome i na temelju kojih parametara odlučuje? Ono što je također važno, važno je da te mjere vrijede regionalno. Mi trenutno imamo situaciju u kojoj je otprilike u Zagrebu svaka 30. osoba zaražena, ako gledamo dnevnu statistiku, dok je u Istarskoj županiji to svaka 60. Vi nećete liječiti aspirinom onoga kome je potreban antibiotik, ali nećete davati antibiotik onome koga možete prvo izliječiti aspirinom. Dakle, treba uključiti razum i aktivno pristupati situaciji na terenu, jer epidemiološke mjere su tu da štite zdravlje građana, a nisu svrha samoj sebi. I ono zaključno, evo tu ću stati, da te mjere budu provodive dosljedno, a ne kao sada da imamo osjećaj da se radi o različitim lobističkim pritiscima koji rezultiraju nekakvim nelogičnim primjenom mjera, bilo u nekakvom sportu ili tako dalje, što dovodi do nepovjerenja građana i do nepoštivanja mjera, a onda i do širenja zaraze. Jer stvarno lobiji određuju koji sektor će biti pogođen, a koji ne. Kako odgovarate na ovo, doktore Ćeliću? Pa ja se ne bih složio s time. Dakle, ono što bih htio reći, da postoji znanstveni savjet vlade, koliko mi je poznato, tamo nema politički angažiranih ljudi. Postoji ekspertna skupina kriznog stožera Ministarstva zdravstva i odluke prvenstveno donosi struka. Naravno da one imaju i određenu političku reperkusiju. Vlada Republike Hrvatske se opredijelila za zdravstvenu sigurnost građana od samoga početka i u prošlom sazivu i u ovom novom sazivu. Naravno da su tu važne i socioekonomski aspekti. Međutim, ako pogledamo sve one mjere, one su se postupno donosile. Nastojali smo izbjeći što je moguće restriktivne mjere i ove potencijalne prekršajne sankcije su jedna krajnja mjera. Doktor Lujtić već govori 2 ili 3 mjeseca da treba postrožiti mjere. Neki vam zamjeraju da ste trebali ranije ići u to. Pa ja bi doktoru Krešimiru Lujtiću kao predsjedniku Hrvatske liječničke komore na početku zahvalio na svemu što on čini za liječnike i za čitavo medicinsko osoblje. On tu gleda kao predsjednik jedne cehovske organizacije i kad bi gledali, dakle, mišljenje, jer u ovome trenutku objektivno zdravstveni sustav u Republici Hrvatskoj je prenapregnut, naravno da će se liječnici i oni koji su dionici hrvatskog zdravstvenog sustava zalagati za što restriktivnije mjere. S druge strane imamo ugostitelje koji se zalažu za što liberalnije mjere kako bi oni nastavili raditi. Dakle, sve to treba uzeti u obzir i Vlada Republike Hrvatske, odnosno Nacionalni stožer civilne zaštite kao zakonito tijelo, donosi odluke koje će obuhvatiti što je moguće više. Nema dobrih i loših odluka, postoje manje ili više dobre odluke i u ovome trenutku nije moguće donijeti neke odluke koje bi se mogle en general procjenjivati za narednih 3 mjeseca, 4 mjeseca i tako. Dakle, vi očekujete da će ovo biti produženo nakon što istekne pa ovaj... Ukoliko, gledajte, one mjere koje su napravljene u 9. mjesecu, one su usporile određene brojke. Nije došlo do eksponencijalnog rasta, ali te brojke i dalje nisu bile dobre i zato se moralo odlučiti na restriktivnije mjere. Ukoliko rezultati ne budu dobri, onda ili će se produžiti ili će se možda još ići na još restriktivnije mjere, a ja se nadam da će ipak ove... U tom slučaju nema novogodišnjih proslava, nema božićnog slavlja. Što su dobri, a što su loši rezultati? To je ono s čime treba informirati građane da bi oni znali zašto se te mjere uvode. Svaka odluka se može preispitivati, ali ja bih prije svega to prepustio stručnim tijelima da se evaluiraju i reevaluiraju epidemiološke mjere od samoga početka, dakle od onog lockdowna koji se dogodio kada smo najmanje o virusu znali,
pa sve do onih priprema koje su bile, pa onih restrikcija koje su se prvenstveno odnosile na priređivače igara na sreću i ovaj slijed koji je išao prema sve restriktivnijim mjerama, koje će u konačnici biti, ja se nadam, izglasovane ove prekršajne sankcije za onu malu skupinu ljudi. Sutra? Dakle, edukacija. Ja ne znam sada, sutra treba biti prvo usvojen nadopuna dnevnog reda, a onda ne znam kad će biti... Onda ide rasprava o izmjenama zakona. Samo bih podsjetio da je struka drugog studenog jasno rekla što treba učiniti. Dakle, struka na koju se poziva i kolega Ćelić i ostali političari prvenstveno je kroz šest udruga krovnih liječničkih, uključujući epidemiološko društvo, infektološko društvo, pa onda i komoru, i Hubol, i Kohom, i sindikat, jasno rekla što treba napraviti prije mjesec dana. Dakle, mislim da smo ovih 3,5-4 tjedna zapravo izgubili. Gospođo Glasovac, jesu li ove kazne, 500 kuna za nenošenje maske, je li to previše ili premalo? Ja bih se samo vratila na ovaj dio. Situacija u kojoj se danas nalazimo, gdje imamo prije nekoliko dana i više od 4000 zaraženih u jednom danu. Evo danas, nažalost, 75 preminulih, su rezultat strategije koja se ne može nazvati strategijom jer nije postojala i oni su rezultat mjera ove vlade koje je vlada donosila od rujna pa do danas. Tim prostorom je dominirala potpuna ignorancija i ponižavanje i struke, liječnika i znanstvenika, čak i onih koji su dio znanstvenog savjeta koji su se usudili zagovarati drugačiji i malo tvrđi pristup. Ja ću samo podsjetiti da je 26. listopada ministar Beroš rekao da je nakon mjera koje su uvedene, odnosno nakon mjera koje su uvedene 26. listopada, broj novo zaraženih pao i ako se uspoređuju naše mjere i mjere kod drugih, s blažim mjerama postižemo bolje ako ne i jednake rezultate. Ovo su izjave koje su obmanjivanje javnosti i ovo nije pravi put. Ovo vrijeme, krizno vrijeme, mora biti vrijeme dijaloga, suradnje, povjerenja i maksimalno iskrene komunikacije. Tome, nažalost, nismo svjedočili. I sada ponovno, kada me pitate kakve su ove mjere, mi možemo danas raspravljati o tome hoće li kazna za nenošenje maske biti 500 kuna. Ako je platite u roku od 3 dana, onda ćete imati popust od 50%, pa ćete platiti 250 kuna. Pa ćemo uspoređivati s Bečom, koji ima primjerice 50 eura, za mlade je popust 50%. Italija 400 eura. Tako je, neki imaju do 3000 kuna, 2000 kuna. Mi možemo reći da sad mi imamo najblaže kazne na taj način pravdati ovaj čin. Međutim, time nećemo riješiti ovaj problem koji je ključan. Mora se promijeniti pristup problemu. Hoće li vi podržati ove izmjene zakona? Ako one sad i to je jedan put. Mi cijelo vrijeme zapravo i govorimo da želimo sjesti za stol i mi smo pokazali i u proljeće. Što vi čekate da vas premijer pozove na kavu? Ne, apsolutno ne nikakvu kavu, nego naprosto da razgovaramo kao ozbiljni ljudi i da shvatimo da ova kriza koja se događa zahtjeva suradnju svih nas i na političkoj sceni, ali i struke i uvažavanje svih. Zašto to govorim? Mi smo u proljeće podržali i paket mjera za spas radnih mjesta i gospodarstva. Podržali smo i prijenos ovlasti na Nacionalni stožer civilne zaštite koji kasnije iznevjerio povjerenje koje mu je dano od Hrvatskog sabora. Sad neću ulaziti u detalje, zna javnost o čemu govorim. Treće, isto tako i krizni poslovnik. I ne vidim nijedan razlog da ne podržimo i ove zakašnjele mjere, ali na jedan pristojan način. Da se držimo Ustava, da ne uvodimo u državu nikakvu diktaturu, da ne lomimo stvari preko koljena, nego da se saberemo. I vidimo da je zavladala panika, očito i u vladi, to je razumljivo, jer stvari su izmakle kontroli puno prije, a sad smo odlučili povući neke poteze. Ali mislim da možemo na zajednički način se skulirati, što bi se to reklo narodski. I sutra, ako se saberu, ako uspiju izmijeniti dnevni red, danas očito nije bilo većine, na brzinu organizirati odbore, da porazgovaramo o samom sadržaju zakona, gdje on može biti bolji, da se vodimo nekim dobrim primjerima konsenzusa o kojima sam govorila. Imamo i zakon o obnovi grada Zagreba. Gospođo Glasovac, nakratko ću vas prekinuti, jer u ovom trenutku nas čeka kolega Tihomir Vinković u Briselu. Ajmo vidjeti kako su oni to riješili. Kako su oni našli konsenzus, dakle vlast i oporba. Idemo dakle do Belgije, idemo do Brisela. Naš vanjsko-politički komentator Tihomir Vinković. Tihomir, dobra večer. Čuješ ovu raspravu, čuješ o čemu raspravljamo. Ajde prvo, kako je sad stanje u Belgiji epidemiološko? Pa epidemiološko stanje je takvo da u proteklih tjedan dana prosječno je oko 2600 zaraženih, međutim
Mrtvih je 86 dnevno. I to je ono što Belgijance brine i što brine njihove vlasti, jer Belgija je daleko najgora zemlja na milijun stanovnika koliko je ljudi umrlo od COVID-a. To je 14.500. 14.500 ljudi je umrlo na milijun stanovnika. I zbog toga Belgija ima vrlo restriktivne mjere. Međutim, tu je dolazilo, ako se samo prisjetimo, da je Belgija imala 2019. u petom mjesecu izbore, pa nisu imali pravu vladu do početka listopada. Kada je u rujnu počeo rasti, i to rapidno rasti, broj ljudi koji su zaraženi, u to vrijeme mi smo i u kolovozu i u rujnu morali na svim mjestima, dakle i vani, nositi maske, a onda je došla nova vlada koja je odlučila da 1.10. više ne moramo nositi maske u svim ulicama, nego samo onima gdje se previše ljudi kreće. I sada je došlo je do toga da je rapidno skakao broj zaraženih ljudi, tako da je od 30. listopada bilo 23.400 zaraženih ljudi. Danas, kažem, u ovim trenucima, to je po današnjim njihovim podacima, to je prosječno u proteklih 7 dana negdje 2400 ljudi, ali danas su se otvorile trgovine ovdje. U Belgiji su bili mjesec dana zatvorene trgovine osim prehrambenih trgovina. Danas su se otvorile trgovine i treba samo vidjeti kakve su to bile navale na trgovine, jesu li se uopće poštovale razdaljine ili ne. Maske su i dalje obvezne na svim mjestima. Došlo je do toga da se na središnjem trgu ovdje u Briselu ne smije ne samo jesti, ne piti, jer svi kafići i restorani su zatvoreni, ne samo jesti i piti, nego se ne smije ni pušiti na otvorenom, da ne bi ljudi skidali maske. Ali mnogi su nalazili izgovor u tome da su držali cigarete ili već to, one elektronske cigarete, kako bi mogli spustiti masku. S druge strane, vidjeli su da jako puno ljudi nosi maske, ali pokrivena su samo usta, a ne i nos. I mjere su, prema onome što je Ministarstvo unutarnjih poslova reklo, odnosno ministar unutarnjih poslova rekao, ostale kazne iste kao što su bile i prije propisane, a to je 250 eura po osobi. Ukoliko krši pravila, 750 za nekakav objekt u kojemu se krše ta pravila, i dalje jako mali broj ljudi se može biti zajedno na jednom mjestu. Što se tiče okupljanja, samo jedna osoba, i to osoba s kojom se ljudi druže, može doći u jedno domaćinstvo. A ostale mjere su, pošto je ovo vrlo složena država, dakle sastoji se od tri glavna dijela, to je Brisel kao regija glavnog grada, te Valonija i flamanski dio. Valonija i Brisel imaju ista pravila, u 22 sata nastupa zabrana kretanja, 22 sata do 5 ujutro, a flamanski dio, koji je udaljen odavde od ovog studija, ne recimo nekih 10 minuta vožnje, ima pravila od ponoći do 6. Dakle, i u tome se razlikuje. Tihomire, sad je po mom satu, sada je 10 sati 23 minute, dakle, ti kad izađeš iz studija, a pogotovo ako nemaš masku, za masku 250 eura, to je Avenue de Diemon, jesi ti onda u prekršaju i u policijskom satu? Ne, zato što ja radim posao. Ovdje radim svoj posao, imam novinarsku iskaznicu, dakle, mogu obavljati ono što se kaže, nekakve ključne i obvezne djelatnosti mogu se obavljati. Dakle, prijevoz vozi. Dobro. To je prijevozna sredstva voze. Međutim, ako se uhvati u prekršaju, ljudi s kojim ovdje radim u studiju većinom su iz flamanskog dijela, i bilo je neko vrijeme, posebno u početkom jeseni je bio problem, jer oni su prvi uveli te restriktivne mjere, kako će se oni vratiti doma. Emisija ova Otvoreno završavala je negdje oko 23 sata, dakle oni su već bili u prekršaju. Međutim, uspjelo se za novinare dopustiti i medijske djelatnike dopustiti da mogu doći do mjesta u kojemu žive. Ako te uhvati policija, dakle, moraš to dokazivati. Isto tako postoje i mandatne kazne. Postoje kazne koje se mogu platiti na licu mjesta, pa se plate manje, a postoje one koje ljudi hoće ići na sud. Dakle, to dulje traje. Svaka država nešto svoje uvodi. Gore u Nizozemskoj, recimo, dok su ovdje trgovine bile zatvorene, jako puno Belgijanaca odlazilo u kupovine u Nizozemsku, gdje jednostavno trgovine nisu bile zatvorene, iako je također imala porast velikih zaraženih ljudi, a tamo su kazne i dosta niže. 95 eura su kazne za nenošenje maske. Evo, to je, recimo, dakle, razlika je, pređete granicu, Belgije mala, za nekih 40 minuta dođe se od Brisela, dođe se do granice Nizozemske, i kada pređete granicu, sasvim drukčija su pravila. Hvala ti lijepa za sada. Bio je to Tihomir Vinković, naš vanjsko-politički komentator. Gospodine Posilović, vidjeli smo kako je stanje u Belgiji. Kako je kod nas? Dakle, sad imamo izmjene zakona. Što to znači konkretno? Te izmjene donose kako proširivanje ovlasti? Što se događa? Pa prvo, i na početku valja posebno istaknuti da
same izmjene zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti niti na koji način ne daju nikakve nove ovlasti policije koje ona nije imala do sada. Radi se samo o proširenju kruga dionika koji su ovlašteni nadzirati sigurnosne mjere koje propisuje navedeni zakon, a te sigurnosne mjere su one mjere koje su donešene odlukom stožera civilne zaštite. Znači, ako policija primjenjuje svoju policijsku ovlast u istraživanju potencijalnog prekršaja ili kaznenog djela, prvenstveno će primjenjivati i osnovno što će primjenjivati, to su ovlasti koje su propisane zakonom u policijskim poslovima i ovlastima, a kod kriminalističkih istraživanja, ako je u pitanju prekršajna odgovornost, prekršajni zakon, a u širom smislu i zakon o kaznenom postupku. Dakle, ponovno naglašavam, ne radi se o nikakvim novim policijskim ovlastima koje policija i nije imala do sada, niti je to moguće izmjena. Dobro, čekajte malo, ove maske. Dakle. Evo, dakle, u shopping centru neko hoda bez maske ili ima otkriven nos. Najđe dvojica vaših kolega policajaca, što se događa? 500 kuna na licu mjesta, odnosno 250 kuna ili što se događa? Kao i kod svake primjene policijske ovlasti, temeljno načelo u njenoj primjeni je načelo razmjernosti i postupnosti. Jasno, u ovoj konkretnoj situaciji koju ste vi naveli, da je jedna od najblažih mjera koje se u konkretnoj situaciji može primijeniti jeste prvo upozorenje. Nakon upozorenja... Kako upozorenje? Kažete no, nemoj to raditi. I ono, ode dalje i opet spusti masku. Upozorenje, skreće se pozornost na obavezu poštivanja onih sigurnosnih mjera koje su propisane zakonom, odnosno odlukom stožera civilne zaštite. U velikoj većini slučajeva iz dosadašnje prakse, jer mi mjere nadzora nad odlukama stožera provodimo u kontinuitetu od početka epidemije. I naša su iskustva takva da velika većina građana, što se i vidi, u pravilu poštuje mjere, a ona mala manjina građana, evo sada se daje mogućnost da se prema takvima izreknu sankcije. Znači, u konkretnom slučaju ići će najblaža policijska ovlast, to je upozorenje, pa nakon upozorenja koje je usmeno može slijediti i pisano upozorenje ako ove izmjene stupe na snagu. Ono je evidentirano, znači ako se onda tako ponovi. Tako je, sukladno odredbama prekršajnog zakona. Pa tek onda u drugom slučaju može uslijediti sankcija. Jasno, bit će i obrnuti situacija gdje će upornost prekršitelja ili količina iskazane upornosti u njenom vršenju prekršaja zahtijevati ili dati mogućnost policiji da represivno postupi odmah. Jel? Imamo dva zadnja slučaja recentna o kojima sam čitao u medijima. Jedan se odnosi na Sveti Ivan Zelinu, gdje je jedan gospodin koji je navodno zaražen COVID-19, sjeo u traktor i došao ga registrirati u stanicu za tehnički pregled. Oni su na temelju osobne iskaznice odmah detektirali da se radi o osobi koja ne treba biti tu i zvali policiju. Slučaj dva, ako se ne varam, Otok Ugljan, gospođa je isto navodno pozitivna, ograđujem se, došla u trgovinu i nakon toga još išla u posjet obitelji. Što s njima? Što s takvim ljudima? Ova dva primjera koja ističete su zapravo drastični slučajevi i ovdje se ne radi zapravo o kršenju odluci stožera, već se radi, ako sam dobro razumio ovo što iznosite, o činjenju kaznenog djela širenja i prenošenja zaraznih bolesti. Znači, radi se o kaznenom djelu opisanom u članku 180 Kaznenog zakona Republike Hrvatske i ova dva slučaja su procesirana na način da je provedeno kompletno kriminalističko istraživanje iza kojeg je slijedila kaznena prijava. Čekajte, znači to može i zatvorsku kaznu uključivati? Da. Pa prema odredbama Kaznenog zakona Republike Hrvatske za to kazneno djelo propisana kazna zatvora znači, i do 2 godine. Znači ako se neko zarazi i ne daj Bože umre, to može šta biti ubojstvo iz neha? Rekao sam vam, zakonska kvalifikacija radi se o kaznenom djelu širenja i prenošenja zarazne bolesti. Dobro, treća hipotetska situacija, kažu političari ne vole hipotetske situacije pa izbjegavaju odgovarati na ta pitanja, ali vi ste policajac, pa evo, služim se prilikom da vam postavim. Puno se i o tome pisalo. Tulum u stanu, susjedi zovu, prijave policiji, kažu ima više od 10 ljudi. Vi dolazite na lice mjesta, s vrata vidite da je pun stan. A međutim, na ulazu vam kažu ne može tući bez naloga, ne dolazi u obzir. Što onda? Da. Jasno, kao i kod istraživanja ostali prekršaja. Evo, povukao bih paralelu sa vrlo sličnim načinom policijskog postupanja koji može biti u situaciji kada iz stana dopire buka. Znači, tada bi se radilo o narušavanju javnog reda i mira. Može se raditi u situaciji i težim oblika obiteljskog nasilja gdje isto možemo naići na situaciju da vlasnik, odnosno posjednik stana, ne želi otvoriti vrata. Znači, u tim situacijama prosljeđuje se od slučaja do slučaja. Prvo i osnovno treba provjeriti istinitost takve dojave. U svakom slučaju imamo i dojavitelja. Može se u određenim situacijama i raditi o neposrednom zapažanju policijskih službenika. Cijeneći, opet ću reći, i to ističem, načelo razmjernosti i postupnosti u primjeni policijskih ovlasti, primijenit će se prvo sve one najblaže mjere koje nam stoje na raspolaganju,
od prikupljanja informacija od drugih izvora saznanja i tako dalje. A onda, ako stvarno dođemo do osnovane sumnje da je u pitanju počinjenja prekršaja ili kaznenog djela, tada bi se u pravilu posegnulo za traženjem naloga od ovlaštenog suda. Doktor Lujetiću, kako vi reagirate na ovo? Policija očito namjerava krenuti benevolentno. Dakle, bit će sad tu tri nivoa oni koji mogu reagirati. Policija, civilna zaštita, inspektori, takozvani COVID redari, dakle svi oni mogu reagirati, međutim samo policija može legitimirati i može eventualno uz nalog ući, dakle, u privatni stan. A šta je s nepovredivošću vlasništva sa pravom na to da ti niko ne uđe u dom? Možda kao liječnik nisam najbolji sugovornik za to pitanje, ali ja ću se vratiti na ono što je zapravo osnova. To su protuepidemijske mjere. Dakle, ovo je primjena mjera. Ovo je način kako uvjeriti naše građane da mjere treba primjenjivati. Ja ću reći da su naši građani bili zapravo vjerojatno izbunjeni dijelom komunikacije vlasti, odnosno nadležnih tijela pa i stožera u javnosti. Primjerice, do prije koji tjedan neki članovi stožera su govorili da strože mjere i lockdown nemaju smisla ili onako ne postižu rezultate, da onda ti isti članovi prije nekoliko dana kažu da se nadaju da će strože mjere donijeti rezultat. Dakle, do prije koji tjedan svi su govorili da je sve pod kontrolom, da nema nikakve izvanredne situacije. Prije nekoliko dana vidimo da se pune šatori i sportske dvorane. Dakle, javnosti treba komunicirati istinu onakva kakva je. I odgovornost svih nas je upravo na tome. Dakle, odgovornost liječnika je liječiti ljude, biti u Dubravi, biti u drugim bolnicama, biti na infektivnoj klinici i liječiti ljude. Odgovornost političara je komunicirati jasno, postići što prije, ja bih rekao, konsenzus, jer ovo je ugroza zdravlja nacije. Ovdje nemamo političke nekakve desne ili lijeve opcije. Dakle, ovo je ugroza zdravlja nacije, postići što prije dogovor, donijeti zakon i primjenjivati. Jeste vjerojatno da se zakon donese natpolovičnom većinom pa da bude brzo ili dvotrećinskom većinom pa da malo duže možda traje? Ja sam ili da se donese zakon onako kako je propisano Ustavom i zakonom. Ali ovo o čemu govorimo zapravo su mjere kojima se dodatno onaj dio građana koji je a priori banalizira ili iz nekog drugog razloga želi prosvjedovati na način da ne postoje mjere, da se njih dodatno stimulira da ih primjenjuju. Imamo primjer zabrane vožnje kroz crveno ili vezivanje pojasa. Jedno drugo, jedno je sloboda kretanja ograničena, drugo je gdje se na tijelo primjenjuje jedan, dakle izravno se na tijelo kao maska što nosimo mi sad. Dakle, ne vidim prosvjede protiv jednog i drugog. Ne vidim da niko problematizira nešto od toga. Jel? Mi imamo ugrozu. Dakle, prostor tvoje slobode staje u onom trenutku kad ugrožavaš neću tuđu slobodu. Tako je. Prostor kroz crveno ugrožavaš slobodu i život i zdravlje nekog drugog. Dakle, ovdje imamo sad 75 preminulih danas, imamo 1200 u prošlom mjesecu, imamo galopirajuću epidemiju. Čekajte, prošli tjedan je bilo 50, sad je 75, jel to znači da idući tjedan 100? Pa gledajte, prognoze ECDC-a, dakle krovnog europskog tijela koje nadzire bolesti, je za Hrvatsku, ako mjere neće uroditi plodom, preko 100. Dobro, to su prognoze do kraja godine. Oproštaj od kafića, svi su kafići bili puni, jer nas to dolazi na naplatu za 2 tjedna. To su paralelni svjetovi o kojima ja govorim. To su paralelni svjetovi u Hrvatskoj o kojima ja govorim. Dakle, živimo paralelne svjetove. Gospođo Selak, htjeli ste reagirati? Da, znači, kada se radi o potencijalnoj povredi doma, slobode i prava na rad, odnosno člancima 22, 34 i 55 Ustava, Sabor o tome mora odlučivati dvotrećinskom većinom. Ako već ne želimo da Sabor odlučuje dvotrećinskom većinom, nego ćemo aktivirati članak 83, pa će to biti obična većina, onda moramo dozvoliti da se Saboru barem jednom mjesečno podnosi izvješća, kao što imamo primjerice slučaj u Njemačkoj, da oni vide što se događa. Ali to nije izvješće, ja ću ponoviti, zato da bi mi kritizirali rad stožera, rad vlade. To je izvješće zato da bismo mi kao jedan široko tijelo, najšire parlamentarno tijelo koje jedino ima legitimitet od naroda, a mi smo u parlamentarnoj demokraciji, mogli dati prijedloge, mogli analizirati situaciju, vidjeti što se događa, da bismo zajedno pobijedili ovu ugrozu. Nije problem, mi sada govorimo 500 kuna, 600 kuna i tako dalje. Nije problem napraviti analizu. Zašto mi u medijima slušamo nekakve parametre Nenada Bakića, a ne slušamo parametre stožera na temelju brojki kojih se donose pojedine odluke? Zašto? Kako napraviti analizu? Pa recimo, imate mnogo zemlja koje su već ranije 100, 200 funti, te su neke brojke i rasle, recimo primjerice u Engleskoj koliko se kažnjavalo. Imate brojke, imate koliki broj ljudi je kažnjen, imate način na koji su ljudi reagirali na taj tip represije i imate iskustva je li to pomoglo u nošenju maski. Ako se takve analize mogu usporediti
i dati kao Hrvatskoj kao primjer, onda ćemo razumjeti zašto se poseže za bilo kakvim represivnim mjerama. Ovakvo stihijsko donošenje jednostavno nije uvjerljivo u očima građana, a uvjerljivost je nužna da bi ljudi mjere shvatili ozbiljno i da bismo popravili epidemiološku situaciju. Vi kažete sada smo postrožili, loša situacija. Jest, loša je situacija. U Hrvatskoj je zaista jako loša situacija ako uspoređujemo se s ostatkom Europe. Englezima smo se mogli smijati prije ljeta, a sada se oni mogu smijati nama jer imaju 4 puta bolju situaciju nego mi. Ali kada je to situacija postala loša? Koji je to broj koji je upalio lampicu u očima vlade? Dakle, to je ono. I kada će ta situacija biti bolja? Zašto sada nosimo maske? Kada ćemo znati da ih možemo ne nositi? To je egzaktna znanost. Postoje parametri na temelju kojih ćemo to objasniti našim građanima. To je ono što se zahtjeva. I sve ovo što ja sada govorim nije kritika. Ovo su prijedlozi da popravimo sadašnji okvir da bismo mogli imati bolju situaciju. I tako ih treba shvatiti. Gospodine Ćeliću, treba ta rasprava o radu stožera? Uz dužno poštovanje prema onome što govori kolegica Selak Raspudić, ja ću reći da je u prošlom sazivu 19 puta se raspravljalo na temu COVID-a u Hrvatskom saboru. U ovom novom sazivu 6 zakona u kojima se raspravljalo isto tako na temu COVID-a. Nisam baš vidio da je oporba bila jako zainteresirana oko tih zakonskih rasprava. Kada govorimo o restriktivnim mjerama, kada govorimo o strategiji postrožavanja ili liberalizacije određenih mjera, podsjetit ću vas na ono što je rekao britanski premijer, da se Velika Britanija suočava s krizom kakva se ne pamti u Ujedinjenom Kraljevstvu proteklih 300 godina. Ja ne znam gdje vi živite, da li vi živite negdje izolirano, da ne uspoređujemo se sa nekim drugim zemljama i sa nekim drugim parametrima. Što se tiče izvješća, može se o svemu raspravljati. Ja bih ipak više volio čuti mišljenje profesora Rudana, profesora Polašeka, nego neku raspravu bez nekih jakih argumenata u Hrvatskom saboru. Kada govorimo o određenim javnozdravstvenim mjerama i implementacijama određenih zdravstvenih mjera, svi se zajedno slažemo i svi bi trebali tu. Ovo je situacija koja se može na neki način komparirati sa domovinskim ratom. I slažem se da tu trebamo postići određeni konsenzus, premda se ne moramo slagati oko svih tema, ali određene mjere kao što su sankcije, one se ne odnose samo na infektivne bolesti. One se odnose, to je sastavni dio javnozdravstvenih alata, kao što je recimo pušenje, alkohol. Dakle, tu ima jako puno određenih mjera o kojima se da raspravljati u određenom trenutku. Ono što bih isto tako podsjetio, Vlada Republike Hrvatske mora voditi računa i o očuvanju radnih mjesta. Dakle, 600.000 radnih mjesta je trebalo sačuvati i vlada je i o tome trebala voditi računa. Dakle, ne možemo gledati samo jedan izolirani aspekt. Ako pogledamo sada troškove koji idu i uz ove nove najavljene mjere, to je 2 milijarde i 100 milijuna kuna. Dakle, to su sve stvari koje treba cjelovito uzeti u obzir. Možemo danima raspravljati u Hrvatskom saboru i iznositi svoja stajališta, ali mislim da se tu vodi računa o onome što kaže epidemiološka struka, što kaže znanstveni savjet vlade i to treba pokušati inkorporirati u jedan cjelokupni aspekt. Dakle, ne samo osobna odgovornost, ne samo odgovornost vlade, nego odgovornost društva kao takvog. Imamo reakciju, gospođo Glasovac. Ovo je u nekim dijelovima zaista drsko. Pa vi niste bili u stanju poslušati ni jednu kritiku, odnosno apel, recimo, uvaženog znanstvenika Đikića, koji može biti u ovaj Njemačkoj akademiji znanosti, ali u Hrvatskoj za njega nema prostora, čak ni u znanstvenom savjetu, kako je rekao gospodin Petešić Frka, za njega nije bilo mjesta, on nije taj kalibar, ta razina. Niste u stanju poslušati vapaje ljudi koji rade u sustavu mu već mjesec dana. Gospodin Kolarić isto član znanstvenog savjeta, ali njega se očito ne sluša. Kad govorimo o tome da slušate struku, ne bih rekla da ste slušali struku, danas sigurno ne bismo imali ovako porazne brojke, nego bismo imali svjetlo na kraju tunela. Kolegice Glasovac, netočno, vi govorite dozvolite, o nekakvoj ja sam vas panici, slušala. Oprostite. Dozvolite, ali ja sam vas slušala, možete kad ja završim odreagirati. Ja sam pristojno slušala, pa molim da imam isti tretman i od vas. Hvala lijepo. Kada govorimo o raspravama o COVID-u, netočno je da u prošlom mandatu opozicija nije sudjelovala i itekako je sudjelovala, ne samo u raspravama, nego i sa svojim prijedlozima, jedno 25 zakonskih prijedloga kako bi poboljšala vaše mjere za spas gospodarstva i radnih mjesta. Nažalost, za sve smo dobili odbijenicu, no mi smo sve vaše podržali.
reagirali jer smo shvatili ozbiljnost situacije i izdigli se iznad usko stranačkih parcijalnih interesa. Treće, Angela Merkel i Njemačka je krajem rujna, kada je u pojedinim pokrajinama je bila dužnost zabraniti okupljanja, svesti u javnom prostoru na 25, u privatnim prostorima na 10, u trenutku kada broj zaraženih se pokaže da je 35 na 100 tisuća stanovnika. Mi ovu mjeru zabrane okupljanja na javnom prostoru 25, a 10 u privatnom prostoru donosimo sada kada imamo 1041 zaraženog na 100 tisuća stanovnika. Zašto? Zato što su do sad vrijedili dvostruki kriteriji. Imali smo okupljanja do 5 i više tisuća ljudi. Imali smo unutar stranačke izbore u HDZ-u. To je ono što ste vi sebi napravili problem. Što ste imali dvostruke kriterije i, nažalost, politika je porazila znanost i struku. I to je ono što je tužno. Ali moramo, ja se nadam, dalje. I samo malo, još jednu rečenicu. Facebook komentar, ja se nadam da će ovaj zakon o kojem ćemo raspraviti sutra, vjerujem, biti donesen dvotrećinskom većinom, jer se u bitnome ulazi i sužavaju se prava i slobode građana i temeljem članka 17 koji se nadovezuje na članak 16 Ustava, ne vidim ni jedan razlog da to ne donesemo zajedno, jer smo i sve one zakone u proljeće donijeli i više od dvotrećinske većine. Ne vidim razloga zašto tu politizirate i odbijate. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje jesu li kazne za prekršitelje epidemioloških mjera prestroge ili preblage. Ajmo vidjeti komentare. Mato Palić, pretpostavljam ustavno-pravni stručnjak iz Osijeka, profesor Palić, kaže zašto se ne bi moglo donositi natpolovičnom većinom? Kojom logikom za novčanu kaznu zbog nenošenja maske treba 101 zastupnik, odnosno dvotrećinska većina, a istodobno je za povećanje zatvorske kazne za primjerice ubojstvo dovoljno 76 zastupnika. Apsurdno je da za blaže ograničenje treba brojnija većina. Idemo dalje. Stanka Grgurević. Za sve kazne treba biti isti postotak od primanja, a ne da jednako plaćaju oni od 2000 kuna i oni od 20.000 kuna. Sramota. To postoji u nekim nordijskim zemljama i u Švicarskoj. Ako se ne varam, Mika Hakinen je platio više desetaka tisuća eura kad je prebrzo vozio. Dijana Lakoš. Pa naravno da su preblage. Njih treba volonterski zaposliti u epidemiološkim zavodima, infektivnim klinikama, općim bolnicama, arenama, gdje primaju korona pacijenta i sličnim institucijama i prostorima, pa da po cijele dane gledaju najteže slučajeve i umrle od te bolesti. Ivana Škrinjar kaže što je s osobama koje su preboljele koronavirus ili imaju potvrđena antitijela. Imali svrhe da oni nose maske ili da ih se kažnjava zbog nenošenja s obzirom na to da nikoga ne ugrožavaju. Vi ste šest mjeseci mirni, gospođo Selaković. Da, ja sada nosim masku samo iz jednog razloga, a to je da ne bi glavna vijest u novinama bila da je ja nisam nosila, čime bi se cijela ova rasprava obesmislila i niti jedna druga poruka se ne bi čula. Iako ovo će biti sve veće pitanje, jer ćemo imati sve više ljudi koji su to preboljeli. Ali to pokazuje upravo problem ovog pristupa. Ovo sve što je rečeno na račun kritike oporbe, što nije bilo uopće argumentirano, nego je paušalno vrijeđanje, rečeno je samo zato da bi se zamaglila činjenica da i dalje ljudi nisu čuli jasne kriterije na temelju kojih se ove mjere donose i na temelju kojih će se one ukidati. Spominjete Veliku Britaniju. Velika Britanija uvela 3 stupnja, jasne kriterije po kojima će se stupnjevati uvođenje pojedinih mjera, jednako kao i što upravo se očekuje krajem tjedna, koje će brojke određivati koji stupanj u kojem Hrvatska kraju. Hrvatska ima 3 stupnja i koliko košta svaki stupanj, sve je precizno. Idemo dalje. Sunčica Gares kaže kazne su preblage u odnosu na ovu neman od COVID-a i u odnosu na gotovo godinu dana neživota. Pitajte zdravstvene radnike koji su u zaštitnim odjelima jesu li kazne blage ili mlake. Marina Korati, kažnjavati treba svakoga tko krši zakone, ali pred zakonom u Hrvatskoj nikad, ali baš nikad, nećemo svi biti jednaki. Susjede bih prijavila, jedino da mi kane srušiti kuću. Vjeko Dodi kaže, razumijem oporbene političare koji populizma radi napadaju zbog visokih kazni, ali ne razumijem građane koji se bune. Jednostavno je, treba nositi masku i pridržavati se mjera, pa neće biti ni kasnije. Evo, vidjeli smo dakle kako komentiraju i što kažu naši slušatelji. Imamo vrlo malo vremena, 30 sekundi. Evo, rečenica za kraj, dr. Lujetić. Pa evo, zahvalio bih prvenstveno svim liječnicima, medicinskim sestrama, zdravstvenim radnicima koji se nesebično daju, koji danonoćno se bore za sve živote oboljelih od COVID-a. Istovremeno očekujem i naravno od vlasti da ove mjere se poštuju, da osiguraju sve za poštovanje mjera. Mislim da bi trebalo i škole prevesti na daljinu, da bi se trebalo smanjiti broj osoba u prometu. A u konačnici, kao što je rekla i gospođa Selak Raspudić... Koliko su vam djeca stare? Različito. Različito, imate školarec, 3 do 15, evo? 3 do 15, da. Dobro. Ali jedna stvar je bitna. Koji je to ključni parametar, dakle, epidemiološki
kad ćemo moći govoriti o olabavljanju mjera. Koja je to ključna brojka da se smanji neizvjesnost u društvu, u konačnici i privrednika i građana, da znamo što, koji nam je cilj, što želimo postići. Gospodine Posiloviću, vaša rečenica za kraj, poruka građanima. Pa cijeneći podatke koje je iznio doktor Lujetić, koji su stvarno zabrinjavajući, jasno je da uspješnost borbe protiv epidemije počiva na svakom pojedincu i na svakoj obitelji, pa i na svakoj instituciji. I svaki u tom dijelu treba dati svoj obol da bi izašli na kraj sa ovom bolešću. Kazna kao kazna je krajnja mjera i odgovornim ponašanjem svi ćemo izbjeći da i policija ne dođe i druge službe u situaciju da moraju primjenjivati represivne mjere. Hvala svima na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će Treći dnevnik. Laka vam noć.